Oružane snage Bosne i Hercegovine dobile su novi generalski kor. 5 Bošnjaka, 4 Srbina i isto toliko Hrvata. Među bošnjačkim oficirima su, kako to piše Večernji list, i pripadnici zloglasnih jedinica takozvane armije BiH. Prema pisanju lista iza svega se krije politički dogovor dva člana predsjedništva, Bakira Izetbegovića i Mladena Ivanića. Predsjedništvo BiH donijelo je odluku, 13 generala razriješeno, svi na lični zahtjev. Isto toliko i imenovano, među njima 5 novih nakon što je 5 starih penzionisano. Naše sad nastojanje da sve one mlade ljude ili nešto mlađe ljude s čina pukovnika i tako dalje ubrzano transformiramo u čin brigadira, tako da otvorimo propusnost, jer jedno vrijeme već bilo to nije bilo napredovanja unutar oružanih snaga. Tako je u službi između ostalih napredovao Senad Mašović, dosadašnji zamjenik načelnika zajedničkog štaba za resurse, imenovan je za načelnika zajedničkog štaba oružanih snaga. Večernji list u svom tekstu upozorava da je Mašović u ratu komandovao zloglasnom 7. muslimanskom brigadom takozvane armije BiH, u čijem sastavu su, kako navode, bili i muđahedini. Ovo se može smatrati kao čin podrivanja i slabljenja lanca komandne strukture u oružanim snagama, jer niko nije mogao pretpostaviti da će se čovjeka koji je u vrijeme rata komandovao zloglasnom 7. muslimanskom brigadom takozvane armije BiH, u kojoj su ratovali muđahedini, sada moći očekivati da se on nepristrasno i profesionalno uključi u obavljanje funkcija. Večernji list piše i da je u Mašovićevoj jedinici na poziciji pomoćnika komandanta obavještajne službe bio Kenan Dautović. Po novoj odluci predsjedništva on je dosadašnju poziciju komandanta 5. pješadijske brigade u generalskom koru zamijenio pozicijom zamjenika komandanta operativne komande oružanih snaga BiH. I tu prema pisanju Večernjeg lista nije kraj imenovanjima onih koji su u proteklom ratu bili visoko pozicionirani u redovima takozvane armije BiH. Među generale svrstan je i Rusmir Mrković, prema pisanju lista komandant specijalne policije jedinice Laste MUP-a takozvane Republike BiH. Ono što jeste iznenađenje jeste da član predsjedništva iz reda srpskog naroda nije blokirao ovakva imenovanja i dužan je bio da ih blokira. Dakle, ovo direktno nanosi štetu. Ovo djeluje kao da se Stranka demokratske akcije imenovanjem ovih generala na ove dužnosti u stvari priprema za rat, kao da okuplja ponovo one najradikalnije, najobučenije. A Večernji list tvrdi da se iza imenovanja, koja je, kako pišu, zatezao Mladen Ivanić, krije dogovor koji je Ivanić postigao sa Izetbegovićem o imenovanju novog ambasadora BiH u Ljubljani. Nezvanično saznajemo da bi ta pozicija trebalo da pripadne Ivanićevom stranačkom kolegi i savjetniku Zoranu Đeriću. Komentar Mladena Ivanića na dvodnevno pisanje Večernjeg lista je izostao. Na naš zahtjev za izjavu nismo dobili odgovor, kako iz Ivanićevog kabineta, tako i iz predsjedništva BiH.